mislim da smo dali sve od sebe u smislu približavanja naših problema javnosti, kako javnosti, tako i politici, odnosno političarima. Nekad smo pretjerali u nekim stvarima, ali zaista kada smo i pretjerali, to smo napravili iz razloga što više nismo imali što napraviti u tom trenutku, osim tih određenih situacija. I još, ne znam, još jedno mjesec dana dok moj mandat istekne, to je to. Zahvaljujem se svima na podršci i više se neću kandidirati za mjesto predsjednika, prepuštam mjesto nekome drugome ko će moći dodati još neku dodatnu vrijednost ovoj funkciji.